Dragi učenici i učenice, pozdravljam vas na početku još jedne video lekcije. Tema je pjesma Slavka Mihalića, Približavanje oluje. Na početku pročitat ću vam jedan ulomak iz suvremenog romana. Riječ je o dijelu Kristijana Novaka, Crna mati zemla. Nakon toga postavit ću nekoliko pitanja o pročitanom tekstu. Nakon što se izderala, svi su malo zašutjeli. Svatko je u nedostatku komentara gucnuo svoje piće i pogledom kružio po bircu. Olakšanje je nastupilo tek s promjenom teme. Dina i Matija ostali su još 15 minuta, ispili svoja pića do kraja, još se malo pravili da se oni stalno tako podbadaju kao pravi cool ljubavnici, kratko hinili svađu oko toga na kome je red da plati cugu i zatim nasmiješani napustili društvo. U autu su potpuno ozbiljni šutjeli. Na nepunih metar udaljenosti u Dininoj glavi priče se nisu vrtjele. Postojala je samo jedna. Te se večeri nešto konačno prekinulo. Kažu da su sitne laži ono što dvoje ljudi drži zajedno. Kod Matije i Dine su upravo sitne laži bile te koje su ih polako razmicale jedno od drugoga. Pogledajmo sada pitanja. Gdje se nalaze Dina i Matija na početku ulomka? Na početku teksta uočavamo da se Dina i Matija nalaze s prijateljima u kafiću. Što se dogodilo? Očigledno je da su se dogodile nesuglasice nakon kojih Dina i Matija napuštaju društvo. Kako biste opisali ozračje nakon što su ostali sami? Nakon što su ostali sami, do izražaja dolazi tišina i ozbiljnost situacije. Osjeća se neizvjesnost. Što iz posljednje rečenice zaključujete o njihovu odnosu? Može se zaključiti da postoje laži koje su utjecale na njihov odnos i da su se oni udaljili. Poslušajte sada kako je u poetskom jeziku Slavko Mihalić prikazao jedan trenutak u životu dvoje ljubavnika. Slavko Mihalić, Približavanje oluje. Pogledaj one oblake, Vera, zašto šutiš? Nisam za Boga životinja, ali evo kiše. Kako je naglo zahladnjalo. Daleko smo od grada. U redu, Vera, nikad neću zaboraviti što si mi darovala. Mi smo sada jedno i čemu govoriti? Žuti oblaci obično donesu tuču. Sve je već nijemo, zrikavci i žito. Ako ti želiš, možemo i ostati. Bojim se za tebe, za mene je sve jedno. Gromovi su opasni u poljima, a mi smo sada najviši i tako prokleto sami. Mnogi će ratar večeras skukati nad zrnjem rasutim iz klasija. Ne bih mogao pristati da toliko ovisim o mjenama. Ne plači, Vera, to su samo živci. I oni slute oluju. Kažem ti, život je u svemu mnogo jednostavniji. Evo i prvih kapi, sad će početi urnebes. Zakopče haljinu, glej, cvijeće se zatvara. Ne bih sebi oprostio da ti se nešto dogodi. Dakako, ovo će mjesto u mojem sjećanju ostati sveto. Molim te, brže koračaj. I nemoj se osvrtati. Pogledajmo sada pitanja o pjesmi. Gdje se nalaze Vera i lirski subjekt? Nalaze se na osami, udaljeni od grada i od ljudi. Što se dogodilo? Iz teksta možemo zaključiti da se dogodio ljubavni čin. Kako biste opisali ozračje? Osjeća se napetost, neizvjesnost i dramatičnost. Što iz posljednje rečenice zaključujete o njihovu odnosu? Možemo zaključiti da će svatko poći svojim putem. Vraćaju se svakodnevici.
Analizirajmo sada pjesmu. Nakon čitanja pjesme uočavamo njezinu ljubavnu tematiku, ali u njoj je i naglašena refleksivnost. Tema je ostvarena nizom motiva iz prirode. Pa se onda možemo i zapitati što dočaravaju motivi iz prirode. Dočaravaju ozračje i unutarnja zbivanja u ljubavnicima. Pogledajmo poruke, misli i osjećaje iskazane pjesme. Na početku pjesme lirski subjekt obraća se Veri. Izgovara svakodnevne razgovorne fraze. Evo kiše, kako je naglo zahladnjalo. A mi uočavamo Verinu šutnju. Udaljeni su od grada, u prirodi su, na osami, ali primjećuje se njihova odvojenost, udaljenost nakon ljubavnog čina. Dok lirski subjekt nastavlja svoj monolog, mi možemo pretpostaviti da Vera u svojoj šutnji razmišlja o njihovu odnosu. Ostaje nijema baš kao što je nijemo i sve oko nje. Sve je već nijemo, zrikavci i žito. Nastavljajući svoj monolog, lirski subjekt pomalo nespretno pokušava iskazati brižnost. Bojim se za tebe, za mene je svejedno. Upozorava na opasnost od gromova. Osjeća se dramatičnost, ali i njihova emocionalna udaljenost. Potom on iskazuje i svoju životnu filozofiju. Kažem ti, život je u svemu mnogo jednostavniji. Upozorava na početak oluje i pokušava biti nježan, govoreći Veri neka zakopča haljinu i povezujući to sa zatvaranjem cvijeća, koje je krhko i nježno. Pred opasnošću koju donosi oluja treba umaknuti. Poziva Veru da se sklone na sigurno mjesto. Moraju se vratiti svakodnevici. Nakon što je prošla oluja njihove strasti, moli je neka se ne osvrće. Sve što se dogodilo nepovratno je. Svatko nastavlja svojim putem. Pogledajmo sada pjesnički jezik i ustrojstvo pjesme. Najprije ćemo uočiti da se Mihalić služi svakodnevnim, kolokvijalnim jezikom. Ali samo na izgled, jer kako čitamo pjesmu, tako te riječi postaju znakovite. Stvaraju ozračje koje je preneseno osjetilnim doživljajima. Hladnoće, daljine, tišine u prirodi. Poetski jezik ne obiluje stilskim figurama. Oluja je metafora osjećaja dvoje ljubavnika. Primjećujemo da je stih slobodan, ali i to da na mnogim mjestima pjesnik izostavlja interpunkcije. Kompozicija je strofična. Recimo sada nekoliko riječi i o pjesniku. Slavko Mihalić pripadnik je krugovaškog naraštaja književnika. Prva mu je zbirka Komorna muzika. U njegovu pjesništvu prevladavaju motivi osamljenosti, ugroženosti pojedinca, a teme su strah, tjeskoba, krhkost ljudskog bića, smrt, nemoć, otuđenje, neuspjeh. Nakon Hrvatskog proljeća zaokupljen je i povijesnim prilikama. Slavko Mihalić jedan je od sastavljača i deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika, nakon čega je ostao bez posla. Pa u kontekstu tih zbivanja možemo tumačiti pjesmu Približavanje oluje u alegorijskom značenju, kao odnos prema istini. Povežemo li to sa značenjem imena Vera? U toj teškoj situaciji 70. godina Mihalić se bavio prevođenjem. Bio je urednik književnih časopisa. Njegove su pjesme prevedene na više od 20 jezika. I smatramo ga najznačajnijim pjesnikom druge polovine 20. stoljeća. Napisao je 30 zbirki pjesama. Na kraju današnje video lekcije pozivam vas da napišete kratak tekst. Neka to bude dijalog u kojem ćete prikazati odnos dviju osoba. Ozračje napetosti, neizvjesnosti, osamljenosti, zabrinutosti, ljubavi ili završetka ljubavnog odnosa. Do sljedeće video lekcije srdačno vas pozdravljam.